Dakle, upućujemo u saborsku proceduru zaključak koji želimo da Hrvatski sabor, kao što je zauzeo stav oko arbitraže sa Slovenijom, zauzme stav po pitanju dodatka ugovoru između INE i MOL-a, koji je sklopljen na koruptivan način, za što imamo i presudu Vrhovnog suda pravomoćnu. Time bismo, tim zaključkom, bi Hrvatski sabor ohrabrio institucije Republike Hrvatske, tu posebno mislim na državno odvjetništvo, da pred Trgovačkim sudom pokrene postupak poništenja tog dodatka ugovoru. Čime bi ova upravljačka prava koja MOL trenutno ima bila stavljena sa strane i taj dodatak ugovoru poništen. Dakle, upućujemo to u proceduru. Vladajući će konačno morati u ovom pitanju zauzeti svoj stav, a Hrvatski sabor može na takav način potaknuti institucije Republike Hrvatske, dakle prvenstveno mislim na državno odvjetništvo, da konačno, barem što se tiče upravljačkih prava, stvari postavimo na pravo mjesto što se tiče INE-a. To samo Most ili je opet zajednička? Dakle, mi to predlažemo, ja mislim da većina klubova ima takav stav, hoće li podržati ovaj zaključak ili će neki ići sa nečim sličnim, to u ovom trenutku ne znam, ali definitivno iz onoga što sam čuo iz saborskih rasprava, većina oporbenih saborskih klubova ima ovakav stav. Kakav odgovor ćemo nevrat vladajućih očekati? Vidjet ćemo, dakle, ovo ide sada u proceduru, predsjednik Sabora može to odmah staviti, možda stavi kad bude utakmica Hrvatske neka važna na raspravu i glasovanje, ili će čekati s ovim pa ćemo mi iz opozicije skupljati potpise da vidimo kakav je stav vladajući. A evo, kolega Troskot će oko ekstra profita.